dobiti ovu utakmicu nakon lošeg prvog poluvremena gdje smo bili prenervozni, htjeli smo toliko dobiti ovu utakmicu, od velike želje smo izgorili i mislim da je drugo poluvreme da smo odigrali puno bolje. Pa ništa, pobijedili smo, jedan razlike, teška utakmica, idemo u polufinale, super smo zadovoljni, imamo još dva kola u grupi, a mislim da ću u polufinalu, mislim da to je isto jako veliki plus. Uzeli smo dvije, tri lote, zadovoljni smo da tri lagana gola, i digla se publika. Evo, ja sam se naježio. I jednostavno, tih 10 minuta dođe. Ne, ja sam uvijek iskren. Ja uvijek dajem sve od sebe i svaku utakmicu želim pobijediti. Navijači neopisivo, stvarno, svaka čast, kažem, uvijek ono, očekuješ, navikneš, razmaziš se na to da su Hrvatima odlične navijače, ali uvijek te iznenade i super, hvala.